Paganini. Winter is coming, zakona još nema. Zagrepčani i svi ostali stradali u potresu su prepušteni sami sebi. Prošlo je više od 5 mjeseci, zakon još uvijek nije donesen. Kada usporedimo brzinu donošenja zakona koji je riješio pitanje Agrokora, vladi je za to trebalo 13 dana. 13 dana od trenutka kada su odlučili donijeti zakon do trenutka kada je vlada donijela odluku i Sabor usvojio zakon. Zakon o obnovi Zagreba i okolice će biti donesen 172. dan od potresa. 13 puta brže je vlada HDZ-a je riješila pitanje Agrokora u odnosu na brigu o svima stradalima u potresu. To je potpuno neprihvatljivo.